Vatina, tako bi znati, učinili na to ja meri sto očekivao, pa vi znate da meri primijete vaše prijateljice Španjolske i vaše prijatelje iz Albanije i Bosne i Srbije, pa primijete vašeg ludog engleskog princa koji pokušava da prevari s vama pol svijeta, pa primijete vašu hrvatsku vojsku, kineskih špijuna, kineskog predsjednika, pa japanske mafijaše, pa primijete vašeg masovnog ubicu Berlusconija. Šta god ste vi Hrvati htjeli raditi, neko je to primijetio i na toj Ameriji. Nego vi ste Hrvati metak koji će zabiju nekom poslije. Pa će zabiju Berlusconiju i vašoj vojski kineskih špijuna, japanskih. Pa će zabiju luđaku, engleskom princu Charlesu i granici. Pa će zabiju onoj ludoj Judith Hartmann. Pa će zabiju ludoj Obami i Bushu. Pa će zabiju ludoj Mogherini i Vučiću, Nikoliću i Tadiću. Pa će koji metak da zabiju onog ludog Aliju Izetbegovića. Znači vaša Hrvatska puna povezanosti sa svetskim zločinima, a je metak koji će da ispale što